Mi stvarno veoma obradovani da nam je ova podrška građana Crne Gore dala nevjerovatnu snagu da u našoj borbi za opstanak instituta Igalo i ustrajemo i dalje. Zato se naša kampanja negdje i zove Svi zajedno kao jedan, institut je svima vrijedan, podrazumijeva se naravno svi zajedno, svi građani Crne Gore. Nevjerovatne su reakcije ljudi koji nas dolaze da potpišu našu peticiju. Ja moram prije toga da vam kažem da smo mi prije Bara bili u Budvi u Nikšiću, planirani sjever Crne Gore, to će biti u narednim nedjeljama. Ono što nam ljudi kažu, to nam je, na primjer, majke sa djecom koja su bile na rehabilitaciji u Igalu, spasili ste našu djecu, našu djecu ste omogućili da mogu da hode i našu djecu ste omogućili jedan kvalitetni život. Također i stariji pacijenti nakon raznih operacija, nakon srčanih udara, moždanih udara, to su nevjerovatne rečenice, zaista nevjerovatna podrška. Ja moram samo da napomenem da se ova peticija oslanja na onu peticiju internet koja je bila početkom ove godine, kada smo za samo 24 sata uspjeli da skupimo 6.000 potpisa koji su bili negdje potrebni za taj broj potpisa je bilo potrebno skupiti za 3 mjeseca. Znači mi smo uspjeli za samo 24 sata, čime su ljudi negdje pokazali koliko im se to digalo za njih važno. Koliko ima mjesta optimizmu nakon ovih posljednjih dešavanja? Pa ima mjesta optimizmu, jer ne možete se oglušiti od činjenice da smo mi jedina medicinska ustanova za medicinsku rehabilitaciju u Crnoj Gori i mi nemamo alternativu. U slučaju da izgubimo institut Igalo, svi građani Crne Gore bit će na gubitku, bez obzira odakle oni dolaze, jer će izgubiti ono što je zagarantovano zakonom o zdravstvenoj zaštiti, kao i zakonom o državi Crne Gore, pravo na liječenje i rehabilitaciju. Optimizma ima i zbog činjenice da se počelo rješavati pitanje Jugobanke, to moram da, koje su sigurno ste ispratili u posljednjih 2-3 dana, pitanje Jugobanke, nažalost to, taj kredit Jugobanke je star više od 40 godina, na nesreću našu sada je došao na naplatu, međutim postoje neke indicije da će se problem riješiti kroz rehabilitaciju državljana Srbije kod nas u institutu Igalo, tako da i to nam je probudilo nadu. Ono što i dalje nas čini nesrećno na toj činjenici da mi u ovom trenutku i dalje čekamo tri plate, majsku, junsku, julsku, bez neke naznačite nade da će se to uskoro dogoditi, ali ponavljam još jedno, mislim da država ne može se oglušiti od ovoliki interes građana Crne Gore o važnosti instituta Igalo, pa se nadamo da će taj problem biti uskoro riješen.